22. veljače svake godine američka povijest sporta i američki hokej na ledu slavi jedan od najvećih događaja uopće u njihovoj povijesti. Tog dana na zimskim olimpijskim igrama u Lake Placidu 1980. godine jedna skupina neafirmiranih, relativno nepoznatih studenata je pobijedila u tom trenutku daleko najjaču, najdominantniju svjetsku ekipu u hokeju na ledu. Bila je to ekipa Sovjetskog saveza. Iza svakog velikog sportskog uspjeha stoji veliki trener koji zna svoj posao. Nijedan sportski rezultat ne događa se slučajno, događa se zbog trenera. Ovdje je bila ista stvar ili ista priča. Američki trener ili trener američke selekcije hokeja na ledu postao je Herb Brooks. Herb Brooks je bio jedan od najvećih trenera hokeja na ledu uopće u povijesti, ne samo američkog hokeja, nego uopće u povijesti, i jedan je od članova kuće slave svjetskoga i američkoga hokeja na ledu. Ta ekipa sovjetskih hokejaša je bila toliko dominantna u tom trenutku u svijetu da je, na primjer, godinu prije održavanja olimpijskih igara pobijedila All-Star ekipu NHL-a, američkih profesionalaca, glatko sa 6:0. Na svjetskom prvenstvu koje je prethodilo olimpijskim igrama također su bez prave konkurencije vrlo uvjerljivo osvojili olimpijske igre. A onda se dogodio taj veliki trenutak koji zapravo niko nije očekivao. Sovjeti su očekivano u utakmicu protiv Amerike ušli dominantno. U prvoj trećini utakmice koja je završila 2:2 bili su dominantni, imali su veliki broj prilika i Amerikanci su zapravo visili o niti. Vodili su Sovjeti 2:1 i očekivalo se u svakom trenutku da će povesti sa 3:1, pa onda da će zabiti još koji gol već u prvoj trećini utakmice. Međutim, pred sam završetak trećine, tada legendarni sovjetski golman, neprikosnoveno najbolji golman svijeta, Vladimir Tretijak, učinio veliku pogrešku i dopustio je američkoj ekipi da u zadnjim sekundama zapravo trećine izjednačena 2:2. Prva trećina je završila zapravo vrlo povoljno za Amerikance. U drugoj trećini jedini gol postigli su Sovjeti i poveli su sa 3:2. Iako je američka ekipa opet visila bila je na rubu da primi još koji gol, uspjeli su se izvući u toj trećini. U zadnjoj, trećoj trećini dogodio se zapravo veliki preokret. Tu je do izražaja došla kondicijska priprema američkih igrača. Sovjeti su počeli u kondicijskom smislu padati, a Amerikanci su se dizali i počeli su dominirati. Vrlo brzo po početku treće, posljednje trećine, američka ekipa je zabila gol za 3:3, a onda 10 minuta prije kraja je povela sa 4:3 i taj rezultat se zadržao do kraja. Sovjeti su u tom trenutku izgubili glavu, više su izgubili organizaciju igre i Amerikanci su zapravo vrlo jednostavno priveli utakmicu kraju. Poznati američki komentator je završio prijenos te utakmice sa pitanjem američkoj i svjetskoj publici: ljudi, vjerujete li u čuda? Po tom njegovom pitanju ta utakmica je zapravo dobila i naziv pod kojim ga mi danas poznajemo, Miracle on Ice, odnosno čudo na ledu.